Šems je sve to neko vrijeme mirno slušao, no u jednom trenutku nije više mogao izdržati njihove isprazne govore. Skočio je na noge i povikao. Koliko ćete još dugo uzaludno trošiti vaše vrijeme ponavljajući kao papagaji riječi učenjaka? Kada ćete umjesto toga početi govoriti riječima božanskog nadahnuća? Dokle ćete hodati sa štapovima drugih ljudi? Gdje su u svemu tome vaše riječi i vaša djela? Svi redom oboriše svoje glave, postiđeni ovim ubojitim riječima istine. No te riječi podstakoše još veću netrpeljivost i mržnju prema njemu. U martu 1246. godine mržnja prema Šemsu je dostizala svoj vrhunac i on je iznenada nestao bez traga. I tako u noći 5. decembra 1247. godine, dok je blijeda svjetiljka osvjetljavala malu sobu u kojoj su još uvijek opijeni jedan drugim boravili Šems i Mevlana, začulo se lupanje na vratima. O Šemsudine, putujući derviši žele da poljube tvoju ruku. Hoćeš li izaći? Kažu da Božji ljudi znaju čas svoje smrti. Kažu da Allahovi prijatelji mogu osjetiti svoju smrt danima prije nego ih posjeti. Teško je povjerovati da Šems nije znao da je to bio glas smrti. Šemsudin, sunce Tabrisko, prešao je taj prag mirno. Šta se poslije toga dogodilo, ostaje tajna. Mnogi smatraju da je Šems bio ubijen te noći. Po nekim izvorima, Šems je izašao u tu mrklu, hladnu decembarsku noć. Potom se začuo uzvik Allah. Navodno, bio je napadnut i izboden od strane onih koji su mu svo vrijeme o glavi radili. No, on je ostao tajanstven u svojoj smrti ili nestanku, kao što je bio tajanstven i u svome životu. Šems je prešao prag i više se nije vratio.